Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Moje ime je Marijana Mikulić, a vi kliknite na portal svijetljepote.hr. Smještene u srcu Hrvatskog Zagorja u Donjoj Stubici, terme Jezerčica na samom izvoru ljekovite termalne vode oduvijek su slovile kao važna i atraktivna turistička destinacija. Sljedeći zacrtani poslovni cilj prije nepunih je godinu dana započela nadogradnja postojećeg wellness centra i izgradnja modernog vodenog parka. Investicija je to vrijedna više od 30 milijuna kuna. A uspješan završetak i svečano otvorenje novoizgrađenog kompleksa proteklog su petka bili razlozi zbog kojih su se okupili brojni uzvanici političkog i gospodarskog vrha Hrvatske. Zagorje je važna destinacija zato jer leži na izvorima tople, termalne, ljekovite vode. To svaka normalna država mora znati iskoristiti kao svoju prednost. Mi ovdje imamo dva izvora, jedan je od 38 stupnjeva, jedan od 31 stupanj. Svaka termalna voda na ovom području Zagorja ima svoje blagodati, odnosno svoje sadržaje. Terme Jezerčica sada imaju 4 novo izgrađena bazena, rekreacijski plivački bazen za protustrujno plivanje, bazen za djecu s toboganima, mali dječji bazen s pratećim sadržajem, te bazen za neplivače s džakuzijem. Između ostalog i wellness i spa zona obogaćena je novim sadržajima, parnom finskom i infraslanom saunom, a tu su i prostori za relaksaciju i vanjska terasa za sunčanje. Saune su panoramskog tipa, one imaju pogled, jedna sauna ima pogled upravo na stazu na Sljemenu, druga gleda na Zagorske brege i to je ta posebnost jer inače su wellnessi svi smješteni negdje u podrume ili negdje gdje već objekt nađe nekakav prostor gdje bi mogli smjestiti taj dio ponude. Uz te panoramske saune nalazi se i vanjska terasa za sunčanje, vanjski džakuzi, te sve to čini mnogo atraktivnijim. A u ovom dijelu kontinentalne Hrvatske, u Krapinsko-zagorskoj županiji, jedini smo koji na unutarnjim bazenima imamo toliko sadržaja upravo za djecu. Tako da, definitivno jedna novost u ponudi topličkog turizma. Koliko su terme Jezerčica hvale vrijedan projekt i važan turistički čimbenik kada je u pitanju promocija Hrvatskog Zagorja pod sloganom Bajka na dlanu, potvrdilo nam je i prisustvo ministra turizma Republike Hrvatske Veljka Ostojića. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast što je evo moj prvi izlazak službeni iz Ministarstva turizma u tih gotovo 3 mjeseca od kako sam na toj poziciji, upravo danas ovdje. Ovdje u prilici kada obilježavamo, slavimo jednu hvale vrijednu investiciju, investiciju koja će sigurno dati dodatni kamenčić Zagorju, kao što je župan rekao, jednoj predivnoj bajci na dlanu. Terme Jezerčica raspolažu s 4 moderno opremljene kongresne dvorane za poslovne potrebe, a izgradnjom novog kompleksa i bogatijom ponudom zabavnih sadržaja svakako imaju potencijal postati nova hit destinacija za obitelji s djecom i mlade. Važno je naglasiti i kako su vrata Termi Jezerčica gostima otvorena tijekom cijele godine. Do sada je to bio samo poslovni turizam jer nismo imali dovoljan broj sadržaja, vodenih atrakcija da se okrenemo ostaloj strukturi, odnosno individualnim gostima, prvenstveno obitelji sa djecom. To je struktura, to je segment koji je nama nedostajao. Tu se je nešto preko ljetnih mjeseci vidjelo, neki veći dolasti su bili, ali nikakve značajne brojke. Sada otvorenjem novog vodenog parka, ali i nadogradnjom tog wellness dijela, spremni smo za taj dio publike, spremni smo i za wellness goste. Kao važna turistička destinacija, Terme Jezerčica u suradnji sa Wellness i Fitness udrugom Hrvatske postale su članicom klastera, čiji prepoznatljivi slogan Udruživanjem do uspjeha govori o inovativnom poslovanju i razmjeni ideja, a sve u korist zadovoljnih klijenata i uspješnih poslovnih rezultata. Za kraj, nakon svečanog otvorenja, možemo samo poželjeti što više sličnih perspektivnih projekata i pozvati vas da posjetite ovaj wellness raj smješten u neposrednoj blizini hrvatske metropole.